Pozdrav, dragi ljudi, moje ime je Barbara. Moje iskustvo sa strasti donijelo mi je promjenu za koju sam mislila da je nemoguća, da se to nekom drugom događa. Jedna magija koja je otvorila vrata ka razumijevanju, ljubavi i definitivno prihvaćanju svakog aspekta svoga bića. Od srca toplo preporučam svakom čovjeku da upiše ovu strast i da se opusti u devetomjesečno apsolutno transformativno putovanje.